o svemu što se tiče Jakuševca, vrlo iscrpno će vam to objasniti najaktivniji zastupnik Zagrebačke gradske skupštine Trpimir Goluža uz gospodina Sladoljeva i Markovića koji su posvećeni jako toj temi. Ne mislim da će doći i do kakvog sada prosvjetljenja kada je Habija na toj poziciji, jer je puno nekompetentniji za to radno mjesto i od Filipovića koji je barem teorijski bio u tom području. Ono što je evidentno je da Zagreb izgleda prljavo i bijedno, da Zagreb izgleda lošije nego što je izgleda u ratnim i prvim poratnim godinama. Kada je plaća bila 200 maraka, Zagreb je bili smo svi skupa siromašni, ali Zagreb je uvijek bio čisti i uredan grad. A ovo što se danas događa je neprepoznatljivo. A ironija sudbine je da opcija koja je najviše govorila upravo o komunalnim stvarima i koja je kapital politički najveći stekla na priči o smeću, da je na istom tom pitanju smeća razbila zube. Da Zagreb danas izgleda tako kako izgleda, da grad Zagreb sa pripozovim firmama danas posluju u većem objemu nego što je to bilo u Bandićevo vrijeme, a najviše se to kritiziralo, da je u međuvremenu grad dodatno zadužen za 4 milijarde kuna, a da ni na vidiku nema rješenja najvećeg problema trenutno u komunalnom gradu, a to je Jakuševac. Ali o tome pitajte kako novog ministra Habijana, tako prije svega gradonačelnika Tomaševića.